Procjena je i vlade i Hrvatske narodne banke da će inflacija u Hrvatskoj padati iz mjeseca u mjesec i ove godine, to su takve procjene. Naravno i činjenica da s ovim paketom mjera kojim smo donijeli to očekujemo i to je za nas de facto gotova stvar. Međutim, u sljedećoj godini očekujemo da će ona biti puno manja, da će doći negdje 2,5-3%, tako da vjerujem da će se onda sve to skupa smiriti.